U 18. kolu Forske nogometne lige prvoplasirana Levanda iz Velog Grablja stigla je u goste nogometnom klubu iz Vrsnika. Na nogometnom terenu u Jelsi domaćini su poveli već u 7. minuti s goditkom Duje Jelaske. U 24. minuti Matko Zaninović dodaje preciznu loptu Robertu Batošu, koji izjednačuje rezultat na 1:1. Nešto kasnije Jadranko Ćurin izvodi korner, a Robert Batoš se još jednom upisuje na listu strijelaca. U 38. minuti Levanda prelazi u vodstvo, a rezultat je 1:2. I posljednji je gol postignut u prvom poluvremenu. Jure Marković iz Vrsnika u 40. minuti izjednačuje rezultat na 2:2. Sve je zanimljivija završnica ove jedinstvene otočke lige. Mlada momčad iz Vrsnika odličnom igrom u drugom poluvremenu pokazala je da njihovo vrijeme tek dolazi. Prvo poluvrijeme bilo je dobro, čvrsto, puno golova, drugo isto također čvrsto, teren onako malo neravan i tvrd. Momci iz Vrsnika su bili odlični, brzi, mi smo se borili, još smo u igri za prvo mjesto. Lijepo bi bilo ko za obljetnicu osvojiti i prvenstvo. Ja se nadam da ćemo sljedeću utakmicu dobiti i da ćemo to već riješiti jedanput. 2 najmanja mjesta, može se reći, na otoku, pa igraju tako dobar nogomet. A to je tako uvijek, i oni su klapa i mi smo klapa i držimo se uvijek zajedno. Borimo se i sad ćemo se malo zaružiti i to je to. Samo jednu želju imam, moj život ne vodi, da Levanda prvak bude, cijeli for poludi. Meni da nema nedjelje ne bi znao da bi biti, da nema utakmice, išao bi recimo u Hvar gledati da igra bilo koji ili Stari grad ili Jelsu, znači pratim svaku utakmicu otočke lige. Protiv Grabljanih nije lako igrati, oni su daleko najjača momčad prvenstva i ovaj neriješen rezultat za nas, a ponovim da je veliki uspjeh za nas. Ali samo se može velikom borbenošću protiv njih uspostaviti neku ravnotežu i parirati jedno tamo. Tako, eto. Ja im čestitam inače Grablju na prvom mjestu i mislim da su stvarno zaslužili ko momčad i pratioci okolo njih i imali navijače dobre. Mi smo nekako 2 mala mjesta, 2 najmanja mjesta na otoku i još volimo taj klub i činimo sve da napred idemo sa ovom nogometnom ligom i da se ovako bude ko danas, dosta ljudi, fair igra. Grgo šala